Učenici su bili vrlo zainteresirani za projekt, svi su željeli sudjelovati. Često su posjećivali uopće taj projekt i gledali kako rastu biljke. Međusobno su razmjenjivali slike koje su slikali svakodnevno. Znači, pratili su razvoj biljaka i mislim da je projekt vrlo uspješan i da bi više takvih projekata trebalo biti u našem školstvu. Mi smo sadili biljke i izradili smo štapiće, a na njih zalijepili mjerne jedinice kako bismo znali koja biljka koliko na dana raste. I uzeli smo i nekorištene akvarije i očistili ih. Učenici su bili oduševljeni sa projektom gdje su svaki dan samostalno uzimali papir i mjerili, pratili važnost zraka, temperaturu i rast biljke i ništa im nije bilo teško. Učenici koji su sadili biljke, oni su naučili koja zemlja je potrebna da bi biljka uspješno rasla i kolika količina vode je potrebna da bi biljci bilo dovoljno.